Pred nama je, dakle, još jedan proračun. Ja ću reći da je to predizborni proračun, da je to proračun koji će biti pun darova, a još više obećanja. Ono što je sasvim sigurno, da taj proračun mi nećemo podržati. Ono što je ključno, želimo ovdje danas razotkriti sve što se iza njega skriva, zbog čega je on takav i da kao takav do sada nije polučio nikakav poseban rezultat ni prije. Svi ti predizborni proračuni na kraju se pretvore u ništa. Tako će biti i sa ovime.